Adnan Bašić u igru umjesto Petra Vukčevića. Dobija Vukčević aplauze, izlazi ovdje odmah što prije. Izmjena u ekipi Petrovca, među igrača sa brojem 14, Petra Vukčevića, na terenu igra sa brojem 10, Adnan Bašić. Bio je ovo zaista odličan meč. Divanović po desnoj strani. Završe, bit će korner. Evo možda i posljednje prilike. Joksimović će sigurno ostati na svojoj polovini, ali vjerujem da svi ostali. Jureka naprijed. Tači Bana i Radinović ostaje. Evo šanca, 4-3! Ma kakvo ludilo večeras! Ne možemo vidjeti ko je postigao gol, ovo se desilo tako brzo. Petrovac vodi 4-3. Da li je kroz ovo zadovoljena fudbalska pravda? 7 golova. Adnan Bašić. Kažu Bašić, da, Bašić podiže ruke. Zaista je bilo teško vidjeti. I evo na kraju smo dobili informaciju najboljeg duela dana. 4-3. Ma je li to?